Teorem maksimalne snage. Dobar dan i dobrodošli na još jedno predavanje predmeta osnovne tehnike s Tehničkog veleučilišta u Zagrebu. Moje ime je Vladimir Šimović, ja sam predavač na ovom predmetu, a danas ću s vama pričati o teoremu maksimalne snage. Prije nego što uđemo u sam sadržaj ovog teorema, ajmo ponoviti element oko koji nam se ovaj teorem vrti. Znači, ovaj teorem priča o snazi koju nam daje realan naponski izvor na nekom trošilu. Real naponski izvor, znači njegovu skicu možete vidjeti u gorem desnom uglu ovog slajda. On se sastoji od dva elementa, nekakvog unutarnjeg otpora R0 i nekakvog izvora elektromotorne sile u obliku idealnog naponskog izvora E. Ucrtan je referentni smjer struje i on je zapravo ucrtan prema gore s obzirom da nam je izvor okrenut tako kako je. Vidimo da nam zapravo pad napon koji ovaj element daje ostatku mreže je ovdje opisan varijablom UAP, te zapravo taj iznos ovisi o količini struje koja teče kroz mrežu. Ta naravno struja ovisi o trošilu, gdje ovdje zapravo to trošilo opisano nije ili ga ni ne vidimo. Odnos struje i napona u ovom elementu, to je napona koji element daje ostatak u mreži, je opisan nekakvim pravcem kojeg možemo vidjeti na lijevoj donjoj strani našeg slajda i radi se o nekakvom UI grafu, znači ovisnosti napona i struje. Vidimo da kada je struja nula, količina napona koju daje ovaj izvor ostatku mreže je zapravo E, to je jednako elektromotornoj sili. Ovo inače nazivamo napon praznog hoda, dakle kada je zapravo, kada naš real naponski izvor nije spojeno apsolutno ništa, ergo nema struje. Također vidimo da pri određenoj struji napon koji daje ostatak, koji ovaj real naponski izvor daje ostatku mreže je nula. Kada bi to zapravo bilo, imate li ideju? Pa to možemo na kraju krajeva izračunati, tako da bi stavimo nulu, i to je minus I od R, nula plus E. A to je zapravo kad nam je I jednako E kroz R. Nula. Super. Znači, kad nam je struja jednaka E kroz R nula, to jest kada nam je ovaj real naponski izvor kratko spojen, onda imamo struju koja je takva da se na našem unutarnjem otporu R0 zapravo disipira sav napon koji nam izvor daje. I samim time zapravo ovaj ta varijabla I je zapravo struja kratkog spoja. Dobro, to malo ponavljanje zapravo je tu da bi se podsjetili ovog elementa i da bi počeli razgovarati o snazi koju nam ovaj element može dati ostatku mreže koju ćemo vidjet ćemo malo kasnije simulirati pomoću jednog jedinog trošila. Pa evo sad sam spojio nekakvo trošilo na ovaj element, znači nekakav otpornik R. Jel? Ajmo malo analizirati ovaj spoj. Struja koja teče u ovom spoju, zapravo s obzirom na orijentaciju našeg izvora elektromotorne sile, je smjera kazike na satu, znači sam je tu variablom I, ta struja je jednaka E kroz R0 plus R. Znači nekakva linearna ovisnost. Imajte na umu znači da su dva elementa ove jednadžbe fiksni, znači izvor elektromotorne sile i unutarnji otpor našeg izvora. E sad, što to nama govori o padu napona na našem otporniku? Čemu je on jednak? Znači U od R, ne znam zašto ovo crveno, malo to promijeniti u crno, U od R je I puta R. I vidimo da dobijamo nekakav iznos koji zapravo smo mogli dobiti također naponskim dijelilom, opet to R0 mi se potkrao i to je to. Poanta ovog predavanja da se zapitamo, a kolika je snaga na našem trošilu? Pa možemo je opisati umnoškom napona i struje, te zapravo također možemo opisati možda čak i jednostavnije kao kvadrat struje koja prolazi kroz taj element i umnoškom sa otporom samim. Ono što ćete vidjeti zapravo da se radi o istoj formuli, da ćemo dobiti nekakav iznos E na kvadrat R0 plus R na kvadrat puta R. Primijetite se da su nam varijable R0 i E fiksne, znači ova funkcija ovisi samo o R-u. Dakle, možemo reći da je to funkcija od R.
e na kvadrat r kroz r0 plus r na kvadrat. E sad, poanta ovog predavanja je da se zapitamo pitanje, a kad je ta snaga maksimalna? Možda bi još točnije pitanje bilo, a koliki r mora biti da bi ta snaga bila maksimalna? I to bi zapravo bilo pitanje koliku maksimalnu snagu može dati ostatku mreže naš realan naponski izvor. Dakle, da bi mi zapravo odredili tu P max na našem R-u, P max R, ajmo to nazvat, i to je funkcija ovisnosti R-u, R-u mi moramo se pitati kada je ona funkcija malo prije maksimalna. Da li se iko sjeća kako se traži maksimum funkcije? Ono što trebamo napraviti je trebamo ispitati ekstreme funkcije, što znači da bi morali derivirati i tu derivaciju izjednačiti sa nulom. Jel? Ako se sjećate, prva derivacija nekakve funkcije će nam zapravo govori koliko se brzo ona mijenja s obzirom na funkcijsku varijablu, znači u ovom slučaju na r, a tu da je jednaka nuli, nam zapravo nas tražimo točke kada promjene nema, to jest kada je ta funkcija maksimalna ili minimalna, a mi prirodu te točke, da li to maksimalno minimum, možemo utvrditi ili drugom derivacijom po r-u, ili zapravo malo promatranje same funkcije, što ćemo u ovom slučaju mi napraviti. Pa ajmo postaviti taj uvjet. Znači, naša funkcija, trebamo je derivirati po r-u i izjednačiti sa nulom. I sad, trebamo koristiti nekakve pravila deriviranja za one koji se ne sjećaju i tu sam naveo dva koja ćemo koristiti. Naime, da prepišem ovu funkciju, radi se o nekakvom razlomku gdje imamo zapravo funkcijsku varijablu r i u brojniku i u nazivniku. Jel? Tako da ćemo, ovisno o tome, trebati takvu funkciju derivirati. Samo da je prepišem e na kvadrat r kroz r0 plus r. I sve to na kvadrat. Također imamo funkciju u funkciji, primijenite r0 plus r i sve to na kvadrat. Jel? Dakle, to je funkcija u funkciji. Također ćemo primjenjivati, ako se ne sjećate, tabličnu derivaciju, to je da je x na n-tu derivirano jednako n na x n minus prvu. Naša derivacija zapravo smanjuje potenciju nekog elementa. Ok, dakle, ajmo prvo primijeniti ovo prvo pravilo. Dakle, ovo je naš u od x, ovo je naš v od x u onom pravilu. Krenemo sa derivacijom. Dakle, p od r derivirano po r-u je sljedeće. V od x na kvadrat prepisujemo, dakle dodajemo r0 plus r sve na četvrtu. A gore imamo u po x-u poderivirano. Znači, e na kvadrat prepisujemo, a r kad deriviramo, to je r na prvu, znači to je 1 puta r na nultu, to je 1 puta v od x, znači prepisujemo ovaj dio. Odlično, minus u od x prepisujemo, te imamo v od x derivirano. E sad, znači trebamo derivirati r0 plus r i sve to na kvadrat. Dakle, to je funkcija o funkciji, r0 plus r je jedna funkcija, a na kvadrat je druga. I tu vidimo, prvo deriviramo cijelu funkciju kada se radi o samo jednoj, dakle, nešto na kvadrat je 2 puta, to je isto nešto, ali bez kvadrata, to jest na prvu. Te još samu funkciju derivirati moramo unutra, znači r0 plus r derivirano je zapravo samo broj 1. Jer zapravo r0 je cijelobrojna konstanta koja kad se derivira je jednako nuli, a r kad se derivira, to je r na prvu, to je 1 puta r na nultu, što je 1, dakle broj 1. Odlično. I sve to izjednačavamo s nulom. I sad tu treba nešto primijetiti. Konkretno, treba primijetiti, to treba razmisliti kad je ova funkcija derivirana jednaka nuli. Ono što bi očito bilo jasno da nazivnik nam ne utječe na činjenicu da li je ova funkcija jednaka nuli, pošto je nazivnik uvijek veći od nule. M je potencija na četvrtu, m je r0 plus r, što su cijeli brojevi nekakvi, kako god bili, ne mogu biti nula ili manje od nula, nikako. Dakle, ono što možemo reći je da nam ovaj tu gornji dio odlučuje da li nam je funkcija jednaka nuli. Pa ajmo
pogledati kada je gornji dio jednak nuli, to jest pod kojim uvjetom, koliki R mora biti da bi taj dio funkcije bio jednak nuli. Gledajući brojnik tog razlomka, vrlo jasno da bi brojnik bio jednak nuli, da trebamo iznaći ova dva izraza od kojih se jedan oduzima od drugog. Dakle, e na kvadrat puta r nula plus r na kvadrat treba biti jednak e na kvadrat 2r r nula plus r. Također, ono što bi trebalo biti jasno, da neke stvari možemo ono pokrasiti e na kvadrat i e na kvadrat možemo pokratiti, ovo je kvadrat možemo pokratiti sa r nula i plus r, pogotovo što je ovo, kažem, sigurno veće od nula. Jel? I što nam ostaje? Ostaje nam r nula plus r da je jednako 2r. R prebacimo na drugu stranu i dolazimo do uvjeta teorema maksimalne snage. To je tamo to ljepše napisati. Dakle, da bi se razvijala maksimalna snaga, i opet sam napisao isto, da bi se razvijala maksimalna snaga na našem otporu R, on bi trebao biti jednak unutarnjem otporu našeg realnog naponskog izvora. Kad je taj uvjet ispunjen, na našem tročilu se razvija maksimalna snaga. Ok, a kolika je ta snaga? Pa ako se podsjetimo izraza, imali smo nešto ovako, e na kvadrat r kroz r nula plus r na kvadrat. Ovo se naravno jednostavno može izračunati, ili možemo umjesto r upisati r nula. Dobit ćemo sljedeće. U nazivniku imamo 2r nula sve na kvadrat, znači e na kvadrat r nula, a dolje imamo 4r nula na kvadrat. Primijetite, r nula možemo pokratiti i finalni izraz će nam biti e na kvadrat kroz 4r nula. I da ponovimo, kada je naše trošilo jednako unutarnjem otporu našeg realnog naponskog izvora, znači kada je ispunjen ovaj uvjet, snagu na tom trošilu možemo opisati izrazom e na kvadrat kroz 4r nula. Naravno, vi možete jednostavno izračunati struju kroz naš ovaj jednostavan spoj i kvadrirati je i pomnožiti sa tim trošilom i dobit ćete istu tu snagu. Ovo je formula, ako je zapamtite samo nešto, će vam malo ubrzati proces i olakšati proračun. Hajmo sada provjeriti teorem maksimalne snage u Lavosu. I iskoristit ćemo ovaj spoj koji smo već koristili kod Thevenina, to jest kod razgovora o Thevenovom teoremu. Zašto? Zato što mi smo tamo, ako se sjećate, nadomještali s obzirom na R4 ostatak spoja pomoću jednog realnog naponskog izvora, znači na točke A i B. Ono što smo mi tada dobili jest sljedeći spoj. R, to je RT i ET. Mislim da počinjete vidjeti zašto je to relevantno za našu situaciju. Naime, ono što ćete često vidjeti je da ćete vidjeti nekakvu kompleksniju mrežu u kojoj će se raspravljati a koliki nekakav otpornik R treba biti da bi se na njemu razvijala maksimalna snaga. I onda će nam tu naš Thevenin teorem jako, jako dobro doći. Naime, mi ćemo ostatak mreže nadomjestiti sa nekakvim realnim naponskim izvorom koji će nam biti zapravo koji će biti dobijan pomoću primjena Thevenina teorema, znači sa Thevenina realnim naponskim izvorom. Pa ćemo sad to istestirati ovdje. Ono što zapravo nas zanima, ako se pitamo koliki R4 treba biti da bi se na njemu razvijala maksimalna snaga, pa ono očito treba biti RT. Jel? Pa ajmo pogledati koliko bi to trebalo biti u ovom slučaju. Dakle, kako primjenjujemo Thevenin teorem? Odspojimo naš R4, znači zamislimo da ga nema na ovoj skici, jel? I onda s obzirom na točke A i B i kratko spojen ovaj naponski izvor, znači tu nam je žica, izračunamo koliki je RT, znači od točke A do točke B ukupni otpor. Ono što vidimo je da zapravo da imamo dvije paralelne grane, naime kad krenemo od A odmah se vraćamo na dvije grane, vidimo da su nam u te dvije grane zapravo R2 i R1 serija u jednoj grani, a u drugoj grani naš R3. Onda se te dvije grane opet spajaju tu,
i vraćaju se nazad u točku B. Iz nekog razloga sam to ucrtao opet A. Evo B. Super. I kada to proračunamo, dobijemo da nam je RT 693.813 ohma. I sad, što ću točno napraviti da bi pokazao u labosu da nam teorem maksimalne snage vrijedi? Konkretno ću spojiti ovaj spoj opet, znači koji vidite na ljavoj strani vašeg slajda, stavit ću ampermetar u seriju sa otpornikom R4, te ću mjeriti napon na njemu i stavit ću zapravo da nam R4 nekakav klizni otpor. Mjerit ću struju napon u nekakvom rasponu od, znači, 100, od 0 do 100 ohma pa sve do 1000 i mjerit ću struju napon, onda ćemo iz toga izračunati snagu i vidjet ćemo pri kojem otpornu nam je snaga na tom trošilu najveća. Iako to bude tu negdje oko RT, spoiler alert, bit će, reći ćemo da smo dokazali teorem maksimalne snage u laboratorijskom okruženju. Pa ajmo hopnut do labosa. Evo nas opet pred našom pločom, ovaj put da zapravo porazgovaramo o teoremu maksimalne snage. Ono što ćemo sad napraviti je zapravo spojit ćemo spoj koji smo malo prije proračunali, te ćemo umjesto trošila koristiti klizni otpornik i pomoću njega ćemo izmjeriti, kako njega budemo pomicali, tako ćemo mjeriti struju napona na tom istom otporniku, te ćemo onda kasnije izračunati snage i doći do zaključka da li nam izmjerena snaga pri izmjerenim otporima, umjerenim otporima, odgovara našem teoremu maksimalne snage. Pa ajmo prvo spojiti spoj. Dakle, znači, vi pratite šemu koju smo malo prepogledali na slajdu. Iz plusa idemo u R1. Iz R1 se spajamo direktno na R2. Iz R2 se spajamo na R3. Iz R3 se spajamo nazad na minus našeg spoja, tj. Izvora. I sad, naš klizni otpornik nam treba biti paralelno spojen sa zapravo otpornikom R3. Prvo ćemo staviti da ide kroz ampermetar, tako da možemo izmjeriti struju koja prolazi kroz naš klizni otpornik. Također ćemo izmjeriti pad napona na tom otporniku. Kad smo već kod mjerenja struja, ajmo mi napraviti da on se do kraja spoji paralelno na R3, tako je. I sad ćemo također izmjeriti pad napona na tom otporniku, pa ćemo spojiti voltmetar na njega. Odlično. Također ćemo spojiti voltmetar na izvor da bi ga lakše mogli umjeriti na traženih 5 volti. Super, potencijometar sam već manje više podesio, palim ovaj stroj. Trenutno smo umjereni na 200 ohma. Zapišemo ove vrijednosti. Ja odem sa druge strane moje kamere. Te mjerimo na 300 ohma. Naravno, nećemo sad svaki stroj, nego svaki 200. Na 500. Na 700, što je dosta blizu onom otporu na kojem bi trebala biti maksimalna snaga. Mislim da smo 693, ako smo naravno tako nešto izračunali. Te, ajmo još na 900. I na kraju, na vrhu našeg raspona, a to je 1000 ohma. Ajmo se vratiti na našu prezentaciju gdje ćemo imati upisane vrijednosti, izmnožiti vrijednosti struje i napona da bi dobili snagu na ovom otpornu koja se razvija i da vidimo da li nam zapravo izmjereno potvrđuje izračunato. Toliko o teoremu maksimalne snage u našem labosu. Ok, i kako se u labosu ponašala snaga na našem promjenjivom otporniku? Pa ako pogledamo, izmjerili smo pad napona na njemu, izmjerili smo struju koja prolazi kroz njega u ovisnosti, kažemo, odabranom otporu, te sam bio toliko slobodan da sam te dvije varijable pomnožio i izračunao snagu. E sad, treba
par stvari naglasiti. Ja sam ovdje upisao 200, 300, 500, 700, 900, 1000 oma i to je otprilike ono što je odobrano na našem kliznom otporniku. On naravno nije digitalan, tako da nisam 100% siguran u točnost ovog broja, vjerojatno varira za koji on sim tam. Ne bi bilo baš praktično da stalno spajam i odspajam taj otpornik da bi provjerio njegov otpor sa ohmometrom, jer na kraju krajeva nije sad bitna 100% točnost. Ali, za potrebu našeg pokusa, ovo je dovoljno precizno i vidimo da nam oko 700 ohma nam je snaga bila najveća od svih provjerenih stanja. Jedno što treba primijeniti da zapravo ona nam je dosta sporo počela opadati pri 900 ohma i također dosta blizu maksimalne snage. Što nam zapravo implicira da je možda maksimalna snaga bila između ova dva mjerenja, što se da donekle objasniti postojanjem nekakvog unutarnjeg otpora na ovom našem izvoru elektromotorne sile koji smo zapravo prije izmjerili i dokazali u nekakvom prijašnjem predavanju, samo opet ovdje radi kratkoće pokusa jednostavnosti nismo išli raditi mjerenje otpora prije ove struje napona na koje spajamo ovaj konkretan spoj, ali bi to, kažem, dodatno zakompliciranu priču. Za naše potrebe ovo je dovoljno precizno i možemo reći da smo u Labosu eksperimentalno potvrdili teorem maksimalne snage, tj. Da smo vidjeli pod kojim uvjetima je trajno mjesto određeno trošilo da bi se na njemu razvijala maksimalna snaga. I opet vidimo korisnost Tevelinovog teorema. I eto nas opet na kraju našeg druženja, na kraju večernjeg predavanja. Svakako pogledajte linka na auditorne i prođite kroz zadatke u njima. Često se ovaj teorem maksimalne snage dolazi zajedno u paru sa Tevelinovim teoremom. Mislim da je razlog jasan. Redovito kad pričamo maksimalne snage na trošilu, pričamo u kontekstu spojenog nekako realnog naponskog izvora, a gotovo nikad nemamo samo tako jednostavnu situaciju, tako da redovito moramo nadomjestiti cijelu šemu sa realnim naponskim izvorom, a to znači, opet kažem, korištenje Tevelinovog teorema. Ako imate bilo kakvih pitanja, ostavite ih u komentarima. Ako želite podržati rad kanala i nekako razveseliti ovog napačenog prosjetnog radnika, pa dajte, stisnite taj like, pretplatite se, podijelite ovo sa prijateljima. Doviđenja!